Ako vas muči prekomjerna težina i dosta vam je dijeta zvučnih naziva s kratkim vijekom trajanja, dođite 13. svibnja u ZTC i poslušajte Davida Antunića, voditelja fitness centra Aktiv, koji će nam dati odgovore na brojna pitanja. S obzirom da je Hrvatska trenutno kotira kao najgora u Europi po pretilistu, pričat ćemo o višku kilograma, onda ćemo pričati o greškama u prehrani, o novosti u svijetu vježbanja, najbolji način rješavanja istih tih problema, ne znam, mitovima u fitnessu, kardio protiv treninga snage, šta je bolje, vječna borba mitska, prednosti jednog, prednosti drugog, čemu služi jedno, čemu služi drugo. Ali mislim da će biti ljudima najzabavniji ovaj dio greškama u prehrani, di griješe, dobit će brdo korisnih smjernica, jednostavnih stvari koje mogu primijeniti doslovno odmah sutra kako bi mogli si poboljšati svoj život i na kraju krajeva. Mislim da dobitna kombinacija jedno i drugo radi nas, jer mi kao ljudi nije nam namjena da sjedimo kao što sad ja trenutno sjedim, nego nam je namjena da trčimo, dišemo punim plućima, dižemo teške stvari itd. ZTC Fitness panel otvorit će mnoga pitanja, ponuditi odgovore, a na vama je samo da se pojavite 13. svibnja u 18 sati. Sigurni smo da ćete s ovog druženja otići bogatiji za brojne vrijedne informacije, kako o prehrani, tako i o aktivnom načinu života. Vidimo se u ZTC-u. Hey!